situacija je takva da Kinder ističe danas u ponoć mandat, nemamo čelnog čovjeka još uvijek, ne znamo da li je postignut nekakav dogovor. Evo, smatrate li vi da on trebuje ugrožena nacionalna sigurnost, zbog čega i što očekujete od predsjednika vlade i predsjednika države? Očekujemo od predsjednika vlade gospodina Plenkovića da prihvati poziv gospodina Milanovića i da zajedno dogovore osobu koja će biti ravnatelj VSOA. Dakle, VSOA isto kao i SOA, kao i ured vijeća, kao i vijeće su sastavnice sigurnosno-obavještajne organizacije Republike Hrvatske i važni su u funkcioniranju i za funkcioniranje nacionalne sigurnosti. Tako da svakako ovdje možemo govoriti o određenoj ugrozi nacionalne sigurnosti, jer kao što znate, VSOA nema ni ravnatelja. Dakle, sukladno zakonu, VSOA nema tko upravljati. Znači, nužno je postići danas dogovor, nakon toga, dakle, imenovati osobu koja je prihvatljiva sukladno Ustavu i predsjedniku Republike i premijeru, to jest vladi. Nakon toga ta osoba dolazi u saborski odbor gdje se mi onda možemo napraviti hearing, to jest možemo napraviti saslušanje i ne moramo, i onda možemo prihvatiti ili ne prihvatiti, tako kažem, iako naše mišljenje nije obvezujuće u tom smislu, prihvatiti ili ne prihvatiti kandidate. Znači, procedura je vrlo jednostavna. Odbor sam može jedino ukazivati na što ukazuje cijela hrvatska javnost na nužnost kompromisa, jer mi tek dolazimo na kraj. Evo, toliko o tome. Je li ugrožena nacionalna, možemo li reći da je ugrožena nacionalna sigurnost? Pa, rekao sam jasno, po meni da, jer je VSOA kao i SOA, kao i ured vijeća, kao i vijeće, važna sastavnica cjelokupnog sigurnosno-obavještajnog sustava Republike Hrvatske. I oni čine jednu bitnu ulogu, a osobito u ovo vrijeme gdje imate veliki broj državno uvjetovanih kibernetičkih napada na sustave, kad imate nestabilnost u Ukrajini, to jest rusku agresiju u Ukrajini, kad imate ono geopolitičku situaciju u svijetu koja se mijenja, imate i sjevernu ono Koreju, imate i Tajvan i Kinu, rađuju se neki novi odnosi. Vrlo važno imati sastavnice, dakle, sigurnosno-obavještajnog aparata zapravo popunjene, evo vrlo jednostavno. Dakle, ono, ključno je da Plenković prihvati Milanović poziv na razgovor i da se zajedno po dva, onak ja velim, čovjek, ajde, da neće biti ono, dva muža, da se dogovore i da riješe te stvari koje trebaju riješiti. Jedna od tih stvari je ova, imati hrpu mjesta koje nisu imenovana, to jest izabrana u Ministarstvu obrane, u Hrvatskoj vojsci, a da ne govorimo o hrvatskoj diplomaciji. Evo, vrlo kratko. Može li to funkcionirati putem političke koncesije? Putem teklića. Ja sam putem teklića generalno vrlo skeptičan. Živi bili pa vidjeli. Dakle, moraju s njih dvojica razgovarati u četiri, ok, to je to. Znači, šta to sad, znači, oglasite Teklića da se ono, to mi izgleda kao dva golova pismena, malo jedan leti s jedne strane, drugi s druge. Razgovor u četiri oka. A što ako se to ne dogodi danas u 12? Onda nećemo imati ravnatelja VSOA i onda smo definitivno imat ćemo problem u funkcioniranju sustava sigurnosnog u Hrvatskoj. Nadam se da će se dogoditi. Ko može reagirati? Ko treba reagirati ako se to ne dogodi u 12? Pa, trenutno je sad, dakle, s mog kuta gledanja je Plenković na potezu. Milanović ga je pozvao otvoreno, dakle, da se nađe i da riješi tu, u principu, zavrzlavu. Ali Ustavni sud reagirati? Kako će Ustavni sud reagirati? Šta će ih prisiliti da njih dvojica dođe da se zajedno nađu? Dakle, Ustav vam kaže da je cilj, ne da je cilj, da je zapravo jedno rješenje konsenzus. Dakle, dogovor između predsjednika i ne znam ko ih može prisiliti. A vidjet ćemo kako će oni reagirati, ne znam, stvarno ne znam što da vam kažem. Nadam se da će ono razum, a ne predrasude, pobijediti i da će se ono, njih dvojica kad tad naći. Postoji zakonsko utemeljenje za ovu verziju u kojoj se ne znam govori da bi to bio nekakav tehnički? Ne, to je suprotno zakonu i to vam stvarno izgleda onda, čak i s mog kuta gledaš, to vam izgleda ako određeni puzajući udar HDZ-a i na još neke institucije. Ne može to biti, to se vraćamo, vi ste mladi. To nisam ja star, da sam našao, a to se vraća na onaj konac 90-ih i na kontrolu cjelokupnog sigurnosno-obavještajnog sustava, dakle, koji je bio pod kontrolom HDZ-a. Dakle, to nije dobro. To se ne radi tako. Dakle, razgovor, kompromis. Znate što znači koncesija u politici? Koncesija u politici znači da malo popustiš. Moraš malo popustiti, ja i drugi moram malo popustiti. Svaki dan neko nekom popušta, pa onda nas da će oni popustiti. Jel vi onda planirate neku sjednicu? Da, ali ja imam sjednicu sutra, ali redovno oko izvješća MUP-a za 2022. godinu. Naravno će biti sjednica ako se, dakle, kako da kažem, stakeholderi, dionici društva dogovore. A mislim, već računate da biste mogli možda raspravljati o nekom imenu ili... Pa ja ne računam trenutno ništa dok ne vidim, ne mogu hipotetski odgovarati, dok ne vidim ko je ta osoba.
Dakle, žao mi je ono što je jedna osoba koja je ono vrijedan časnik vjerojatno sad izbačena na vjetrometinu. Dakle, to vam se dogodilo sa izborom, ako se sjećate, prve kandidata za predsjednika Vrhovnog suda. Znači, isto tako. Dakle, to se ne radi. Zato postoji konsenzus. Mene žao tih ljudi uopće što oni ulaze u neku priču kako konsenzus ne postoji. Uništavaju sebe. Žao mi je. Hvala. Pa, mislim da sam bio jasan. Hvala.